U finalu Kupa nogometnog središta Vinkovci, koje je na rasporedu 22. listopada, igraće Sloga iz Novih Mikanovaca i Mladosti iz Privlake. Domaćin će biti određen ždrijebom i to 15. listopada u 10 sati u prostorijama nogometnog središta Vinkovci. U polufinalnom dvoboju dviju Mladosti, Privlačka je tek nakon dodatnog izvođenja 11 teraca bila uspješnija od lagano favorizirane imenjakinje iz Vođinaca, osnovni dio utakmice okončan je bez pobjednika 2-2, dok su Novomikanovčani u također izuzetno zanimljivoj utakmici put u finale trasirali trijumfom u Srijemskim Lazama, gdje su pogotkom Stipe Salopeka, inače dvostrukog strijelca, u 88. minuti pobijedili domaći Vidor Matijević rezultatom 2-1. Slogina pobjeda zasjenjena je neugodnom ozljedom njezina vratara Nikole Vukovića, koji je u sudačkoj nadoknadi doživio težak prijelom ruke.